Bok, ja sam Ana iz Ritma stvaranja i nastavljam sa vašim pitanjima. I danas ću povezati dva pitanja. Jedno pitanje je bilo, Ana, što je to svijest? A drugo pitanje je bilo, Ana, koja je razlika između odluke i pretpostavke? Pa da bi to sve nekako imalo smisla, ja ću vam dati jedan primjer i malo ću vas provesti kroz neka svoja razmišljanja. Prije nego nastavim s tim, podsjećam vas, držim treninge jedan na jedan, od kojih ćete imati velike koristi, a prijaviti se možete na www.ritamstvaranja.com. Ok. Išla sam gledat definiciju svijesti i shvatila sam da je to sve jako komplicirano za ovako reproducirati na videu i smatram da je dosta nejasno. Pa ću vam ja iz svojih nekakvih promišljanja i meditacija izvući ono što ja vjerujem da je svijest i razvit ću priču oko toga da možete popratiti. Znači, po meni, svijest je ono iskra života. Svijest je sve što postoji. Znači, kada bi vi sjeli u meditaciju i kada bi krenuli, ja sam svijest, koja je svjesna svojeg tijela. I onda isključite tijelo. Ja sam svijest koja je svjesna prostora koji me okružuje. Isključite prostor. Ja sam svijest koja je svjesna svoje prošlosti. Isključite prošlost. I kada bi sve na kraju isključili, došlo bi do toga da ste vi svijest. Znači, po meni, svijest bi najlakše bilo opisati kao svijeću. Znači, izvor cijelog života. Sve što je sadržano, sadržano je u svijesti. Ako bi uzeli tu svijeću i na nju stavili nekakvu kuglu ili neku posudu koja ima izrezbarene oblike, vi bi te oblike vidjeli na zidu. Vi uvijek možete maknuti tu zdjelicu i staviti drugu sa novim oblicima. Novi oblici bi se pojavili na zidu, ali izvor bi ostao isti. Izvor tih oblika je svijest, odnosno svjetlost svijeće. Znači, za početak, svijest po meni je izvor života. Izvor onoga što mi jesmo. U tom izvoru sadržane su sve informacije. Ovisno o našoj svjesnosti, mi stavljamo određenu kutiju na tu svijest. I to je ta zdjelica. I na toj kutiji izrezbareni su beskrajni oblici. I mi te oblike promatramo u trodimenzionalnoj realnosti. Odnosno, na zidu, kada gledamo znači, svijeću i tu zdjelicu, mi vidimo odbljesak tih oblika na zidu. Zamislite da je tako i u realnosti. Samo su ti oblici trodimenzionalni. Ne? Ovisno o našoj spoznaji tko smo mi, ti oblici će se mijenjati. Ali svijest je i dalje jedna. E sad ajmo dalje. Kaže Neval, mi dobivamo ono čega smo svjesni da jesmo. Znači mi smo svijest koja je svjesna nečega. To su ti oblici, rekli smo. I to se pokazuje u našoj trodimenzionalnoj realnosti. Znači, od trenutka kada se mi utjelovimo, mi polako na tu svijest o sebi, svijest o svijesti, počinjemo dodavati različite informacije. Počinjemo osvještavati određene aspekte naše svijesti. Znači, naša svijest je sve što postoji. Naša svjesnost, s druge strane, su informacije koje smo mi osvijetlili, aspekti naše svijesti. Ono čega smo mi svjesni. Mi nismo svjesni cijele naše realnosti. Mi smo svjesni određenih aspekata naše realnosti, odnosno naše svijesti. Znači, mi smo svjesni aspekata naše svijesti. Ne sve. Isto kao kada gledate svjetlo. Vi vidite bijelo svjetlo. I vi ste svjesni bijelog svjetla. Ali ako metnete određenu prizmu i vidite da se ta svjetlost pretvorila
u crvenu, žutu, narančastu, kao u dugi, ne? Zelenu, plavu i ljubičastu, vi odjedanput postajete svjesni da se ta bijela svjetlost sastoji od različitih boja. E tako je i sa nama. Što više informacija imamo, tim je naša svjesnost šira. Svjesnost. I sad gledajte. Znači, mi smo svjesni gdje živimo, svjesni smo kako se zovemo, kako izgledamo, ko su nam roditelji, ne znam, kako smo obrazovani, svjesni smo stanja u državi, svjesni smo stanja doma. Znači, to su sve informacije. To vam je ona zdjelica koju ste vi stavili preko svoje svijesti i dobili oblike na zidu. Znači, to je posljedica kutije. Ta kutija se može promijeniti. I kada metnete drugu zdjelicu na svijeću, vi ćete dobiti druge oblike. Znači, kada metnete drugu kutiju na vašu svijest, postaćete svjesni drugih realnosti, odnosno drugih mogućnosti. Želim da se igrate s tim. Ajmo se sad spustiti na naš svijet. Ajmo reći ovako. Spremate se na posao. Vi znate da recimo živite u Zagrebu. Vi znate... Svjesni ste da živite u Zagrebu. Svjesni ste da stiže jesen. Svjesni ste da je vani nebo vedro. I vi izlazite van, budete na poslu i kad se vraćate s posla pokisnete. Zašto ste pokisnuli? Zato jer niste bili svjesni da se u 16 sati očekuje kiša. Vi toga niste bili svjesni. Vi niste imali informaciju. Znači, bez obzira što znate u kojem dobu, u kojem vremenu, u kojem gradu živite, vi niste bili svjesni da je najavljena kiša. To je svjesnost o nečemu. Ako idemo dalje, recimo da se vi spremate i imate informaciju, bez obzira, sad idemo dalje, što je vani vedro. Vi imate pretpostavku jer ste negdje čuli, dobili ste informaciju, postali ste svjesni da bi popodne mogla padat kiša. Znači, vi u svojem umu, u svojoj svijesti radite pretpostavku, postajete svjesni da popodne može padat kiša. Znači, imate pretpostavku, aha, popodne bi mogla padat kiša, to je pretpostavka, to nije činjenica, to je pretpostavka. Vi s te pretpostavke radite odluku. Naprimjer, pretpostavljam da će popodne padat kiša, stoga odlučujem sa sobom ponijeti kišobran. To je dalje vaša odluka. Ili, pretpostavljam da bi popodne mogla padat kiša, ali neću, znači odlučujem da neću uzeti kišobran, ali isto tako odlučujem da neću pokisnut. Znači, može kiša padat kad god hoće, osim kad sam ja na cesti. Jer sam ja tako odlučila. E, sad ćemo vidjeti u kakvom ću stanju doći doma. Da li ću biti mokra ili neću. Da li je moja odluka bila intenzivna ili je bila mlohava pa me ipak eto zadesila kiša na putu. To je sad igra s kojom ću se ja poigrat. Ali hoću da primijetite. Znači, svijest je sveukupna informacija, iskra života, ono što mi istinski jesmo. Svjesnost o nečemu je kutija koja je uokvirila našu svijest. I ta kutija ima određene obrasce kroz koju naša svijest prodire i stvara trodimenzionalnu realnost. U trodimenzionalnoj realnosti, ovisno o informacijama koje imamo, mi stvaramo pretpostavke. A na bazi tih pretpostavki mi donosimo odluke. I tako je stalno i svaki dan. Znači, vratimo se korak unazad. Ako mi dobivamo ono čega smo svjesni da jesmo, onda se mi moramo zapitati da li u ovoj kutiji trenutne svjesnosti postoji informacija koju mi želimo. Naprimjer, recimo, 50.000 eura na računu. Ako vi pogledate na svoj račun i vidite da tih 50.000 eura nema,
Znači da je vaša svijest, vaša svijeća prekrivena kanticom u kojoj nije izraz baren uzorak od 50.000 eura na računu. I vi toga niste svjesni. Znači, što je potrebno napraviti? Potrebno je maknuti tu kanticu, dodati informacija, vratiti ju nazad. Znači, vi ste dodali informaciju. I sad iz te informacije radite pretpostavku. Znači, a šta je informacija? Informacija je želja. Znači, vi ste poželjeli imati 50.000 eura na računu. Vratili ste svoju kanticu, svoju kutiju na vašu svijeću, na vaš izvor i pretpostavljate da 50.000 eura već leži na vašem računu. To je sad pretpostavka. A koju ćete vi odluku donijeti u skladu sa vašom pretpostavkom je na vama. Da li ćete vi u tu pretpostavku povjerovati i onda počete odlučivati šta ćete s tim novcima, ili ćete bez obzira na to što ste napravili pretpostavku reći to nije stvarno. Kao ni ona kiša koja se očekuje popodne, ona ujutro nije stvarna. Ona se može i ne mora dogoditi. Ali vi radite pretpostavku iz informacije koju ste dobili. Ne kažem da ste poželjali kišu. Možda jeste, možda ne danas, možda prije 5 mjeseci, nije bitno. Poanta cijele priče je da popratite. Svijest je sve, svjesnost je ono čega smo svjesni. Znači, svaka informacija koje smo svjesni i prihvaćamo ju kao stvarno, to je svjesnost o nečemu. Neki put ni ne moramo prihvatiti, a opet smo svjesni o nečemu. Iz toga ide pretpostavka i od pretpostavke ide odluka. Znači, sve prati svoj tijek. Kako ćete vi to iskoristiti u manifestiranju? Kada nešto želite, a toga nemate, znači da živite u kutiji gdje toga nema. Nema tog uzorka. I vi ste svijeća koja svijetli u trodimenzionalnu realnost, ali ne stvarate uzorak u trodimenzionalnoj realnosti, jer vaša kutija u kojoj živite nema taj uzorak. Znači, potrebno je da se izvučete iz trodimenzionalne realnosti, zamijenite kutiju na sebe, doslovce se navučete kutiju gdje taj uzorak postoji, gdje je želja već ostvarena i gdje se uzorak ocrtava u vašoj trodimenzionalnoj realnosti. To znači da već živite u pretpostavci da je uzorak ovdje, da je želja ostvarena. I u skladu sa tom pretpostavkom vi odlučujete kako ćete se ponašati. Vi odlučujete što ćete razmišljati. Vi odlučujete kuda ćete ići. Znači, sve je povezano. Ali mi ne možemo dobiti ono što ne postoji u našem uzorku. Odnosno, ono čega nismo svjesni. Ne možemo to imati. Jer jednostavno, u našem sustavu trenutno ne postoji zapis o tome. Kada mi uzmemo kutiju koja zapis ima, taj zapis će se vrlo brzo vidjeti u našoj trodimenzionalnoj realnosti. Ok? Evo, nadam se da je bilo jasno, pišite mi, ako je nejasno, objasnit ću dodatno. Ali to je onako najmanji filozofski što sam mogla ići u priču svijesti, svjesnosti, pretpostavke i odluke. Dobro, ljubim vas sve i vidimo se ubrzo. Ćao!